Župa Svetog Jakova Apostola i grad Opatija 25. srpnja proslavili su blagdan svog nebeskog zaštitnika i dan grada. Tim povodom svečano liturgijsko slavlje preslavio je riječki nadbiskup koadjutor Monsignor Mate Uzinić. Proslav je nazočio i gradonačelnik Opatije Fernando Kirigin sa zamjenicom Kristinom Đukić. Sveci nam ne smiju biti samo zagovornici, nego uzor i znak mogućnosti za svakog od nas kako postati svet, rekao je riječki nadbiskup koadjutor Mate Uzinić, ističući karakteristike svetog Jakova prema kojima nam ovaj svetac treba, ali i ne treba biti primjer u našem životnom hodu prema svetosti. Kao negativan primjer, naveo je svetog Jakova kao ambicioznog čovjeka koji teži isticanju sebe. Ta osobina da smo moćni i nama može imponirati, ali i donijeti negativne posljedice, osobito nama koji smo uključeni u život crkve i društva. Često smo, pa to vidimo danas i među mnogim aktivnim kršćanima, nažalost u Hrvatskoj, pritom oni koji lako isključuju, koji se gledajući sebe i ističući sebe i svoje biti katolici, svoje biti vjernici, svoje biti kršćani, nekako lako postavljaju protiv onih za koje procjenjuju da nisu dovoljno dobri kako u crkvi, tako više izvan crkve. Ali to crkva nije crkva kakvu je zamislio Isus Krist. Papa Franjo često govori da se trebamo osloboditi crkve kraljevskih dvorova, te da moramo biti crkva poljska bolnica, bliska svakome, otvorena svima i koja nikoga ne isključuje. Župnik pater Ivan Tambolaš okupljenim vjernicima je čestitao blagdan svetog Jakova. Istaknuo je kako imati njega za zaštitnika grada znači priznati se sljedbenikom najhumanijeg čovjeka i bogočovjeka Isusa, sabiratelja čovječanstva u jedan narod, oko jednoga Boga i Oca sviju u čijem je središtu upravo čovjek i njegovo dobro. Neka nam sveti Jakov pomogne u svjedočenju za Isusa Krista i u zgodna i u nezgodna vremena, poručio je župnik. Neka se Opatija pod zagovorom svetog Jakova, glavnog zaštitnika turista i hodočasnika, i dalje razvija u mjesto gdje svi vrlo rado dolaze i pronalaze svoju oazu mira, uživajući u ljepotama ovoga grada.